Dragi naši, za početak naše reportaže To smo mi, odlazimo u društveni dom u Magadenovcu i nastavljamo jednu od naših prijašnjih epizoda s pjesnicima koji smo snimili u Miholjačkom kraju. Zovem se Blaženka Maglajić, živim u Valenovcu, općina Feričanci, Slavonija. Pjesnikinja sam već dugi niz godina i iznjedrila sam dvije svoje knjige. Večeras ću vam pročitati pjesmu Tebi ravnico. U praskozorje dolazim ti, ravnico, s vrancem koji njištanjem te pozdravlja, s pjesmom na usnama koja ti poljima odzvanja. O plodna, gorda ravnico, što rađaš ponosna sinove svoje, koji s osmijehom na licu zate krvi dati se ne boje. Zavičaju, moj, mili, ni s jednim mijenjala te ne bi, o tome govore stoljeća življenja u tebi. U suton dolazim ti ravnico, s vrancem što se s vjetrom natječe, s pjesmom na usnama koja ti poput rijeke poljima protječe. I pri tobom skidam ovaj šešir šokački, jer si sveta, jer si ponosita, jer su takvi šokci. Ja sam Zdravko Kokorić, dolazim iz Belišća, inače sam i predsjednik književne udruge Pjesnici iz Belišća. Evo, ovom prigodom pročitat ću jednu moju pjesmu koju sam posvetio, da tako kažem, povratnicima u Slavoniji, kojih je još nažalost jako malo, nada umire zadnja, pa ćemo vidjeti. No, da ne pričam, evo ovako kaže: Slavonac Slavoniji pripada. Vraćam ti se, Slavonijo mila, primi sina kojeg si ljubila. Sad se vraćam, našao sam pute, dolazim ti, primi me uz kute. Nek me čeka banda tamburaša, vilovito kolo satkano od snaša. Želim opet svima pružit ruku, a pijaker vrance nek povuku. Ja ću orat tvoje plodne njive, poštivat ću pokojne i žive. Sa srcem ću ljubit svaku brazdu, nek me opet vide kao gazdu. Iz tebe neću više nikada, Slavonac Slavoniji pripada. Tu sam rođen, tu mi je i mjesto. Domovina ne napušta se često. Ja sam Kornelija Fešiš iz Belišća. Prije smo bili u druga vers. I evo, ja ću pročitati pjesmu O rakiji i Slavoniji. Pjesma o rakiji i Slavoniji. Od rakije duša plače i kada se lice smije, kolo igra, pjesma leti, ništa nije kao prije. Rakija je melem srcu kada pjesma iz nje krene, kad tambura stih zajeca, kada krenu uspomene. Na djetinjstva bosonoga, na livade cvjetna polja, kad se duša sjeti toga, za rakiju dođe volja. O mirisne šljive ranke, žita zlatna rosna polja, srce pamti sve uranke i vremena neka bolja. Od rakije ječe žice, meka duša radost toči, uz slavonske tamburice od koje se sjaje oči. Od šljivika i rakije Slavonac je tugu tkao. Da će proći ta vremena, nije jadan ni sanjao. Oj, rakijo mirisava, oj, rakijo puna ploda,
Slavonac uz tebe pjeva, Slavonac uz tebe plače, vječni melem mog naroda. Ja sam Josip Štajmaher, rođen u Trncu, živim u Valpovu. Do sada sam izdao 12 zbirskih pjesama. Prva je Bos na trnju, a zadnja je Smire slavonske duše. Ovo je moja 7. zbirka, Slavonija što si kome kriva. Pjesma se zove Na ognjištu u našem starom. Na ognjištu u našem starom vatra odavno već ne gori. Ti smo se nekad okupili Slavoniji i nazdravili. Sjećali se sretni dana, boli, boli stara rana. Boli ona i boli će, zarast ona nikad neće. Pričali smo priče stare, one naše iz davnina. Živjeli smo svoje na svome, ranila nas didovina. Ranila nas je ravnica, svirala je tamburica. Ljubio je večer snašu, kraj županje na salašu. Ne čuje se tamburica, opustila je ravnica. Slavonija spava sama, kao neka stara dama. Eh ti moja rodna grudo, u tebi je žive čudo. Tko će u tebi zapjevati i malo ti sreće dati? Lijep pozdrav upućujem svima. Ankica Aladić, živim u Valpovu. O meni govore moje pjesme, a ova koju ću sada pročitati govori nažalost o surovoj stvarnosti naše drage Slavonije. Slavonska priča. Sinko moj, na dno putne torbe stavila sam ti nekoliko paketića slavonskoga blaga. Pa kad stigneš u tu zemlju tuđu, neka lakše ti bude da si bliže rodne grude. Kad zahladi, iz one šuškave vrećice izvadi lipine cvjetiće, čaj si skuhaj. Za sladim medom djedovim od bagrema koji ste davno zajedno posadili. Kad sjeta i zov doma dušu ti obuzmu, uzmi tamburicu. Nju sam ti umotala u bakin vezani stolnjak. Zapjevaj pjesmu o Karašici. Drava i Sava biti će ljubomorne, pa se i njih u notama sjeti. Raspelo, izrađeno od slavonskoga hrasta, neka ti pomogne naći sreću. Neka ti smjer puta okrene natrag, među žitna polja, na livade cvjetne, u vinograde mirisne, u voćnjake rodne, koje samo Slavonija ima. Ja sam Zdravko Živković, dolazim iz Donjeg Miholjca, rođen sam u Kućancima 1959. godine. Poeziju i prozu pišem od 1990. Izdao sam do sada 8 knjiga, a zadnje izdanje je Kolijevka života, zbirka poezije i proze. Za večeras ću pročitati pjesmu posvećenu našoj Slavoniji. Slavonijo, moje klas je zlatno. Slavonijo, moje klas je zlatno, u tebi se snaga roda krije. Ispod tvog se plavetnoga neba stijeg hrvatski ponosito vije. U mislima još uvijek su živi konji vrani, dorati, riđani, pa za svijetle stare uspomene i svi oni prohujali dani. Pšenica se na njivama zlati, kosac kosi i slaže otkose, iza njega žena snoplje veže, koje potom u granice nose. Slavonijo, moje klas je zlatno, o predivna majko od davnina, kada klonem i zaklopim oči, zagrli me ko rođenog sina. Rodna grudo, u radosti živi, Bog nek čuva njive što se zlate, a sinovi iz hladne tuđine nek ti se u toplo krilo vrate. Pozdrav svima, ja sam Anica Šimenić,
iz Podravskih Podgajaca, rođena u Marijancima. Pročitat ću pjesmu Slavonijo mila. U kolijevci slavonskoga mora, klasja žita gdje se njišu vali, gdje se ori pjesma šokadije, majka, otac, život su mi dali. Tu su staze naših pradjedova, koje pamte radosti i tuge, preplivavši rijeku svog života, gledaju nas sa obale druge. Tu se čuju riječi oče naša, pozdrav zvona što nam Isu zove. S plodnih njiva ratari, seljaci, tu ubiru Božje blagoslove. Pjevaj s nama, Slavonijo mila, svirat će ti strune srca mog. Nek cvjetaju ljubav, mir i sloga ispod dragog neba slavonskog. Ja sam Jozo Bogdanović, rođen sam i živim u Nardu. Sa radošću pišem o Slavoniji i radujem se uvijek optimističnim pisanjima i tekstovima koji slave Slavoniju. Pa ću se priključiti jednom pjesmom pod naslovom Slavonija dična. Slavonija je pjesma, ona je more što pšenicu klasnu do beskraja ljulja, valovito snježna od zore do zore, da na kraju opanak seljaka zažulja. Kukuruzi rastu ko šuma u polju, sve je rasvjetano da bi rodno bilo. Dok se svi uzdaju u budućnost bolju, pamtimo vremena kad se žito vilo. Kao dragulj polje suncokreti krase, boje izmjenjuje i pšenica nova. Spektri njenih boja nikad se ne gase, iz njih stalno niču brašno, kruh i prova. Samo se nagledaj njezinih ljepota, ne birajući koje godišnje doba, sve tvoje slabosti pokriće dobrota, sliku Slavonije nositi do groba. Ja sam Kopić Sandra, živim u Podgajcima Podravskim. Inače pišem na našem lokalnom govoru, ali danas ću pročitati jednu pjesmu na standardu koja mi je jako draga. Zove se Srce ko kuća. U daljini će me moj suprug pratiti na samici. Srce ko kuća. Momak pod lipom prebire samicu, ja slušam, a srce ko kuća, a duša ko ravnica. U njoj nepregledne stoljetne hrastove šume, livada, đeram i ambar. U njoj konji vrani u kasu prašnjavim sokakom. U njoj stoljetno ruvo šlingano ljubavlju, surka i šokačka kapa. U njoj kosa okovana spremna za prvi otkos zlata u polju. U njoj miris friškog kruva, šljivinog pekmeza i pečenjaka u ljetnoj večeri. U njoj tambura pod penđerom i pjesma u kolu. U njoj samicu momak pod lipom svira, note se pletu i nose me tamo gdje duša diše. Nose me blagu što u njoj za vijeke spava. U duši zvoni samica, a srce ko kuća i u njoj najveće blago. Dobar dan, ja sam Lidija Sopranac iz Osijeka, dopredsjednica sam Društva pjesnika Anton Ivanošić iz Osijeka, članica Društva pjesnika KLD Rešetari iz Rešetara, članica Građanske inicijative Velike za male iz Osijeka. Tijekom svog rada izdala sam zbirku poezije Dodir srca i slikovnicu za djecu pod nazivom Gusarska priča. Pročitat ću pjesmu iz svoje zbirke poezije Dodir srca pod nazivom Slavonska polja žita. Slavonska polja žita. Kad se slavonska polja žita zatalasaju i zazrcale patinom dragocjenog zlata,
a svirka tamburice pomiluje staro srce rahle zemlje, kad se zavijori barjak trobojnice, kad ponosno dignutoga čela poslušamo cvrkot ptica, kad čvornate ruke staroga oca i majke vrijedno sijuć sjeme hraniteljsko, pojeći ga ljubavlju i znojem čela svoga, tada puca srce puno životne ljepote, a duša pjeva širokim šorovima, srećom puneći naramke snova. Nakon druženja s prijateljima pjesnicima našeg domaćina Josipa Lucića, selimo u Baranju, točnije u Petlovac, na manifestaciju Dani Kajkavštine u organizaciji Udruge Tradicijom za budućnost i predsjednice Udruge Violete Perčić. Poštovane i poštovane, današnja reportaža To smo mi vodi nas u Baranju, točnije u Petlovac, gdje Udruga Tradicijom za budućnost organizira Dane Kajkavštine. Tijekom godina puno ljudi se iz kajkavskog govornog područja naselilo u Baranju, a evo oni već u Petlovcu godinama održavaju svoju manifestaciju i to evo 3 dana. Mi smo došli na otvorenje u petak i nadamo se da ćete uživati zajedno s nama u svemu onome što su nam naši dragi domaćini pripremili. Dragi naši, kako smo i rekli u uvodu naše reportaže, to smo mi. Danas se nalazimo u Baranji i u Petlovcu, gdje Udruga Tradicijom za budućnost evo već godinama organizira svoju manifestaciju Dani Kajkavštine. Kroz povijest mnogi ljudi iz kajkavskog govornog područja, evo sa sjevera Hrvatske, naselili su Baranju, ne samo u Petlovcu, nego evo diljem Baranje. Tako je. Neka sela su potpuno naseljena kajkavcima, kao što su recimo Kozarac, Čeminac, Popovac, pa evo, ali u diljem Baranje i u ostalim selima ima dosta kajkavaca. Kao što i sama vaša udruga kaže, naziv Tradicijom za budućnost, evo, puno toga dajete, evo, upravo da se ti običaji, tradicija očuvaju, evo, iz tih krajeva koji su vaši preci možda došli ovdje u Baranju, evo, da prenesete i na svoje najmlađe upravo sve ono što im želite prenijeti. Pa tako je, upravo želimo zadržati naš kajkavski govor, pa evo to je jedna od razloga zašto smo pokrenuli uopće ovu manifestaciju. Sudjelujemo svake godine na Radio Baranje jednom godišnje nekom emisijom na kajkavštini, ali evo ovo je jedna velika i lijepa prigoda. Udružili smo se sa DVD-om Petlovac i na neki način evo napravili spoj kolača, hrane, riječi, mirisa, okusa i vatrogastva. Ajmo mi krenuti evo od danas sa početkom manifestacije, sa ovim petkom. Što nas sve čeka danas? Pa evo danas imamo svečano otvorenje u 17 sati i nastupaju naši najmlađi folkloraši, folklorna sekcija Kraluši, naša djeca koja rade od 2014. godine, malo sa prekidima, ali su vrlo vrijedni, vrlo radišni, sudjelovali su na nekoliko dječjih smotra folklora. Između ostalog, bilo mi je
veliko zadovoljstvo što su sudjelovali na Čepinskim suncokretima gdje su se zbilja prvi puta pokazali i jako dobro. Onda imamo danas takmičenje u kajkavskim oblizekima. Tu je hrpa kolača, vrlo interesantnih, starih recepata. Zamolili smo sve žene, bake, majke da donesu, da izvade one stare bilježnice, otvore ih i da pokažu nešto što možda nismo znali, eto pa da otkrijemo neku novu tajnu. Nagradit ćemo naravno najbolje kao i svake godine. A nakon toga slijedi nam čitanje kajkavske poezije i zatim na kraju programa kazališna predstava na kajkavskom. Ove godine će nam to upriličiti kazališna skupina Kazališni teatar Vende Tam iz Marije Bistrice, vodi redateljica i glumica Nevena Vukes. I mogu reći jedino da je ta kazališna predstava prošle godine osvojila 3 vrlo bitne nagrade na međunarodnom natjecanju mladih kazalištaraca, tako da evo upravo smo takvu jednu nagrađivanu predstavu dobili ovdje. Tijekom programa svim prisutnima obratio se i načelnik općine Petlovac Milan Knežević i pjesnikinja Zlatka Kos s pjesmama na kajkavskom narječju. I srce mi grije, i s menom se smije, i žalosti ploče takaj. E nikaj ne slajše, ne čuje se rajše, nek dobri i drogi naš kaj. Čuli smo u programu da ćemo imati izložbu raznih kolača koji se evo, pripravljaju, pa mogu reći u Međimurju, Zagorju i sa svih sjevernih krajeva Hrvatske. Evo, prenijela su se nekako i ovdje u baranjsku kuhinju, slavonsku. S nama je Mirela i Antonija koje su članice također udruge Tradicijom za budućnost. Mirela, koja je razlika između evo, možda baranjske kuhinje kolača i međimurske, zagorske, ili se možda čak i podudaraju? Pa evo, tokom godina i godina kako žene prave kolače, uglavnom to bude već sve podudarano. Znači, više po meni se ni ne vidi neka velika razlika, ali ako ćemo baš po nekoj tradiciji, onda gledamo te bakine kolače, znači u te neke bilježnice naših baka, tako da mislim da je to uglavnom sve jedno, ono, isto. Znači ovo su sve kolači i recepti koje ste naučili evo, od vaših starijih baka, tako. Da, dobro, Antoniju ćemo pitati šta imamo onda od ovih kolača danas u ponudi. Da, pretežno imamo sve prave domaće starinske kolače, najtradicionalnija međimurska gibanica koja je već, vidite, skoro se već cijela ovoga rasprodala. Salenjaci, recimo, makovnjača, zatim kolači sa makom i sa jabukama, pita sa jabukama, šape, bile su i breskvice, ali one su već se brzo. Znači oni baš pravi domaći kolači. Da, evo vidim i salenjake, pa tako čak je. I ovi kolači sa makom, puno namirnica se zapravo podudara kad su u pitanju krajevi, evo Baranja, Međimurje, Zagore, Slavonija, sve to nekako usko vezano. Je, to su uglavnom domaće namirnice koje su ljudi imali, jel, kod kuće i jednostavno s tim namirnicama su pravili kolače.
I ono što je bitno za kraj reći, svakako, evo, vjerujem da ove bakine, čarolije, bakini, kolači, da vi sve to prenosite evo i na vaše najmlađe. Vidjeli smo i njih kako lijepo plešu, pjevaju. Sigurno da će evo i oni nastaviti ovaj dio kulture i baštine. Pa evo, mi se trudimo svojim primjerom njima pokazati da treba čuvati svoje običaje i da njegovati tradiciju i nastaviti tako. Pa evo, obojica plešu, tako da nadam se da će nastaviti. Odlično. Mirela, Antonija, šta da vam kažem, evo, hvala i siguran sam, evo, naši gledatelji ispred malih ekrana, a što se kaže, danas se i očima jede, pa evo, barem neka preko kamere uživaju. Neka ovo bude poziv za iduću godinu, neka dođu i neka probaju naše tradicionalne međimurske kolače. S nama su ovdje danas u Petlucu i članice udruge Maska iz Popovca, također mjesto koje je naseljeno evo, ljudima koji su došli sa sjevernog kraja Hrvatske ovdje u Baranju, s nama i predsjednica društva. Ja sam čuo u uvodnim riječima zapravo da vi već godinama nastupate na ovakvim događanjima, ovakvim manifestacijama i da evo, osvajate nagrade. Pa kod nas u selu je štruklijada, znači naše gore liste, naše kolače. A moje vrijedne članice, eto sad gospođa Snježana Koprivec, je prošle godine ovdje odnela treće mjesto, a još jedna članica koja danas nije mogla doći odnela prvo mjesto ovdje. Pa smo se malo izezali da li smijemo sad i doći, da ne odnesemo opet neke nagrade ili to. Ali mi tu našu štruklijadu imamo već 12 godina. Ove godine će biti u stvari 12. 25.5. pa eto sve pozivamo koje dobro volje nek dođe. Odlično. Još ćemo se malo kasnije vratiti na vašu truklijadu. Snižana, što ste nam evo onda danas pripremili ovdje u Petlovcu? Danas, iako sam porijeklom Zagorka, ja sam napravila međimursku gibanicu i pitu sa sirom. Eto, kažem, lani sam imala treće mjesto, bila sam ponosna naravno na našu baranjsku bačkulju, a nadam se da će biti ove godine nešto od ovoga. Da, kad je u pitanju evo, tradicionalna kuhinja Zagorja, Međimurja i ovih krajeva odakle ste došli ovdje u Baranju, koliko se neke stvari možda podudaraju, a koliko se razlikuju, na primjer evo samo ta priprema kolača u jednog kraja i u drugom kraju? Pa nema vam neke prevelike razlike. Ko što je Baranja i Slavonija su zajedno, imamo neka slična iskustva, kuhinje, kolače, tako i Zagorje i Međimurje, jer imamo i u Zagorju rodbine i u Međimurju, tako da smo već bili i na jednom i na drugom mjestu, tako da nema neke prevelike razlike. Ovdje u Baranju Petlovac došli su nam dragi gosti iz Marije Bistrice, s nama je Nevena Vukes koja je evo, predstavnica i predsjednica Teatra za mlade, Vende Tam, što to znači? Vende Tam je zagorski izraz koji zapravo znači u tom smjeru, u tom pravcu, Vende Tam, s tim akcentom. Zapravo kad smo osnivali ovo kazalište dječje i za mlade, htjeli smo zapravo da bude onako pravi zagorski neki izraz i onda nas se učinilo to nekako korisno kao da želimo poslati u ovom smjeru kulture našu djecu. Da, siguran sam da ste i danas došli u pravom pravcu ovdje u Baranju. Nevena, evo kad je u pitanju upravo vaš teatar za mlade, koliko broji članova, koliko vas ima, koji je sve vaš opus djelovanja? Opus djelovanja je koncentriran uglavnom na kazalište umjetnosti i radimo sa djecom uzrasta od 4 godine, su najmlađi, pa 18 plus i ide gore. I onaj koji se osjeća mladim. Tako da zapravo ja kad sam pokretala to 2020. godine, baš one najgore u doba korone, djeci je falilo druženja i nekako iz struke mi je to, obzirom da sam i dio toga i bavim se time, imala sam potrebu djelovati i pružiti u svom okruženju nešto u tom smjeru i djeca su to zavoljela i zavoljela su kazalište i baš evo večeras će publika imati prilike da pogleda tekst Biti, piti i popevati u izvedbi naše najstarije glumačke skupine, srednjoškolci i svi 18+. Tako da ona je pisana na kajkavskom,
i zaista mislim da će biti pravi gušt svim prisutnima da slušaju i taj dijalekt, a i zapravo i duh tog narječja što nosi sve sa sobom. Tako da tekst je pisala Anita Klemar, učiteljica osnovne škole u Mariji Bistrici. Ja sam režirala predstavu i eto, za sad to je to. Nadam se da će publika uživati. Buš mi proba na moje kolače, ha? Kaj si to pekla? Marko Gnjača. Ne zgodi to neke. Naj suditi, nek probaj, ajde. Probam se. Super, a ti fali maka. Ne fali maka. Pa kak fali maka, pa dvije kile maka sam dala, kak fali maka? Ma nemaš pojma, nemaš. Gole. Dobar dan. Dobar dan. Načelnice, pa budite mi probali moje kolače. A gdje mi same lijepo lijepo, ono budi probati. Draga naša i dragi naši, došli smo do kraja još jedne putopisne reportaže, to smo mi. Nadamo se da ste uživali zajedno s nama, a vas pozivamo da i dalje pratite program Osječke televizije i našu putopisnu reportažu, to smo mi.